Na kojem se nalazi 12 pjesama, od kojih su 2 bile izvedene tijekom protekle godine na festivalima Darfest i Vaga. Dalibor iza sebe ima i inozemni glazbeni opus, a o svemu će nam nešto više reći on sam. Dalibore, lijepo vas pozdravljamo. Lijepi pozdrav vama i svim vašim slušateljima. Za početak, nekoliko riječi o vašoj glazbenoj karijeri. Kako je počela vaša priča s glazbom? Ja sam se vrlo rano počeo baviti glazbom. Pisao sam muzičku školu kao dijete, kasnije završio i muzičku akademiju, no uz sve to lagano sam se počeo baviti glazbenom produkcijom, a također u zadnjih 1.5 godina sve intenzivnije sam se počeo baviti odnosno graditi svoju pjevačku karijeru. Rezultat toga je i album Programiran da budem tu koji ste upravo spomenuli. Što je sa inozemnom karijerom? I tu je bilo albuma, je li tako? Tako je. Krajem prošle godine američka diskografska kuća Perlitska Records objavila je čak 2 CD-a sa mojim tim inozemnim radom. Ja sam jedno 3-4 godine surađivao sa brojnim mladim što DJ-ima, što producentima iz cijelog svijeta, doduše više onako virtualno, no međutim ti svi radovi su nekako došli do nekih izdavača vani i na kraju je to sve objedinjeno na 2 CD-a, tako da se i to može isto poslušati i pogledati, odnosno kupiti putem Amazona gdje je to sve moguće naručiti. Evo, sami ste rekli, malo ste se aktivnije sada počeli usmjeravati na ovu hrvatsku karijeru. Hoćete li usporedno s time održavati i onu inozemnu? Pa na inozemnom tom planu sam uglavnom dokazao sam sebi da također vjerojatno postoje neke kvalitete koje se i vani mogu prepoznati. Mene više nekako sve prioritet hrvatsko tržište i hrvatska publika. Trenutno promovirate singl Otkrivam još jednu laž. Što nam možete reći o singlu? Singl Otkrivam još jednu laž je mrvicu malo ozbiljnija pjesma od svih ovih koje sam radio do sad. Tekst je napisao Giovanni Jakovac, ja sam napravio glazbu i aranžman kao i kompletnu produkciju. Pjesma je ovako dosta možda malo, tekst je malo dramatičan, riječ je o jednoj pjesmi koja govori o onoj jednoj neprospavanoj noći kada vas voljena osoba prevari ili ste vi otkrili neku laž, nešto što vam je ta osoba skrivila, pa se zapravo stalno nečkate, ne znate što dalje. Tako da je to ta jedna emocija koja je pokušana opisati. To je jedna klasična balada, no međutim napravljena na jedan malo moderniji način. Upravo sada ćemo je i poslušati, pa će naši slušatelji donijeti sud o njoj. Nadamo se da će biti pozitivan. Dalibore, hvala lijepo. Hvala vama. Slušate Top listu radija Donji Miholjac. Još uvijek pored sebe te poželim, no u mislima ostaje tek nemir. Želja da te još jednom pobjedim i žudnja da te poljubim. Pred san šapuću mi tvoje oči, da sam još uvijek tvoj. Iako znam da smo stranci u noći, ostaješ zauvijek u srcu mom. Ugašena su svjetla i nastao je mrak, spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj, u tvojim očima ne vidim više onaj stari sjaj. Jutro ulazi u moje zjenice, za tvoj bijeg smišljam nove isprike. I eto već je zora, a ja spreman za novi san. Ostaju neizgovorene riječi na usnama, neostvarene želje u kasnim satima. Želio sam ti sinoć barem čuti glas, ali ti više nisi dio nas. Ugašena su svjetla i nastao je mrak,
se magla, otkrivam još jednu laž.